Od sada će se ovaj kanal sastojati od dva glavna dijela, od kojih je prvi posvećen njemačkom jeziku, a druga polovica kanala će se baviti važnim temama povezanim sa životom i radom u Njemačkoj. Ovdje ćemo objasniti neke stvari za koje mislimo da bi vam mogle biti korisne za vaš uspjeh u Njemačkoj. Govor je o općenitim i zanimljivim stvarima kao i o važnim temama. Pojasniti ćemo pitanja poput: šta su to Steuerklassen i ko ih ima? Šta je to Kinderzuschlag i tko ima pravo na to? Šta su vaša pravila u Njemačkoj? Šta je to šufa i kako se izvući iz toga? I puno više. Ispunjavat ćemo s vama zajedno različite formulare i zahtjeve, na primjer za Kinderzuschlag, Kindergeld, Wohngeld i tako dalje. Uz pomoć tih videa ćete vi biti u stanju sami za sebe kod kuće ispunjavati te formulare. Nećete više ovisiti o tuđoj pomoći ili usluzi. Uz to ćete dobiti vrijedne savjete i informacije koje će vam garantirano pomoći i olakšati vaš život u Njemačkoj. Za bolji pregled organizirat ćemo sve videozapise u različitim popisima ili kako se na YouTube kaže u playlistama, tako da brže možete pronaći ono što tražite. Ako imate prijedlog za neki video, napišite nam u komentarima. Ako nama i našim pratiteljima želite ispričati vašu priču o tome kako ste vi prošli u Njemačkoj i šta ste sve doživjeli, napišite nam e-mail. Vaše iskustvo, da li uspjeh ili neuspjeh, i javna objava toga na ovom kanalu bi mogla pomoći mnogim ljudima. Ako ne želite nijedan video propustiti, kliknite na zvonce ispod videa i pretplatite se na naš kanal.